Nisam planirala čuti te riječi. Zapravo, nije me trebalo biti tamo, u hodniku kuće koju sam svojom mukom gradila 30 godina. Ali snijeg se te večeri spustio rano nad Zagrebom, debeli pahuljice koje su pretvarale naš stari kvart u nešto tiho i daleko. I ja sam se vratila ranije s groblja. Uvijek idem ponedjeljkom posjetiti Ivana, moga pokojnog muža, s bijelim ružama koje kupujem na Dolcu, ali hladnoća me te večeri istjerala kući prije uobičajenog vremena. Ključ je škripnuo u bravi, onako tiho kako sam naučila otvarati vrata nakon 50 godina življenja u ovoj kući. Stanovanje iz 1968. godine na drugom katu zgrade s visokim stropovima i debelim zidovima koji pamte vremena kad se gradilo za generacije, ne za jednu sezonu. Skinula sam kaput, onaj smeđi vuneni koji me Ivan kupio u Londonu davne 1987. kad je dobio onu poslovnu nagradu. Još uvijek mirišu na njega, na onaj miris duhana i lavande koji je volio nositi. Možda sam sentimentalna starica, možda sam samo žena koja nije naučila pustiti prošlost. Glas moga sina Marka dopro je iz dnevne sobe, jasno kao da stoji pored mene. Vrata su bila poluotvorena, a kroz pukotinu vidjela sam njegov profil. Čovjek od 42 godine s mojim očima i Ivanovim nosom. Kako sjedi na kauču koji smo Ivan i ja birali u onoj staroj trgovini na Ilici. Telefonirao je nekome, držeći mobitel blizu uha onim gestom nemarnosti koju prepoznajem još iz njegova djetinjstva. Pa ne razumiješ ti, Darko, rekao je, a njegov glas bio je umoran, nestrpljiv, pun nečega što nisam prepoznala kao njegovo. Ne mogu više. Nije više pitanje hoće li ili neće li. Majka postaje sve gora, sve zahtjevnija. Zoveš da ti donese ovo, nazoveš za ono. Kao da imam beskonačno vremena. Zastala sam. Ruka mi je još uvijek bila na kvaki vrata. Pahuljice su padale vani, tihe i neprekidne. Tereza je ljuta, nastavio je Marko, a ja sam osjetila kako mi srce uspore. Tereza, njegova žena. Žena koju sam primila u obitelj kao vlastitu kćer, kojoj sam pomagala s vjenčanjem, za koju sam čuvala djecu kad su bila mala. Kaže da ne može više trpjeti kako majka uvijek mora biti prioritet. Uvijek nešto treba. Uvijek je neka drama. Drama. Ta riječ me pogodila kao šamar. Nikad nisam bila žena koja pravi scene. Odgojila sam Marka sama nakon što je Ivan dobio rak prije 18 godina. Nisam se žalila. Nisam tražila sažaljenje. Radio sam 3 posla da mu platim fakultet, da može studirati arhitekturu kao što je želio, da može imati ono što njegov otac nije mogao imati, jer je rat sve odnio. Ne aguento mais carregar minha mãe, ela é un fardo, rekao je Marko, i ta rečenica je pala u prostor između nas kao kamen u mirno jezero. Teret. On me naziva teretom. Nisam vidjela njegovo lice dok je to izgovarao, ali sam čula ton. Onaj ton iscrpljenosti, frustracije, gotovo gnušanja. Kao da razgovara o nečemu neugodnom što mora riješiti, kao o starom automobilu koji se stalno kvari ili o curi u krovu koju stalno treba popravljati. Ne, nastavio je, očito reagirajući na nešto što mu je Darko rekao. Nije da je ne volim, ali shvati, čovjek ne može živjeti ovako. Ona ima 70 godina, zdravstvene probleme, a i nije više što je bila. Zaboravlja stvari. Ponavlja se. I uvijek je tamo, uvijek prisutna, uvijek s nekim zahtjevom. Zaboravljam stvari. Istina. Ponekad zaboravim gdje sam stavila naočale. Ponekad upitam da li je Marko već večerao, iako mi je već rekao. Imam 70 godina i počinjem gubiti neke stvari. Imena ljudi koje sam poznala prije 30 godina, točan dan kad sam zadnji put bila kod liječnika. Ali nikad nisam zaboravila bitno. Nikad nisam zaboravila koliko je koštao svaki kvadratni metar ove kuće, svaki udžbenik koji sam mu kupila, svaki izlet koji sam mu priuštila. Darko, razumiješ li ti što znači imati 70-godišnju majku koja ovisi o tebi? Pitao je Marko,
a njegov glas postao je tiši, intimniji, kao da dijeli tajnu. Koju moraš voziti kod liječnika, plaćati lijekove, slušati kako se žali na sve. Koja živi u prošlosti i očekuje da ti budeš njen cijeli svijet. Žalim se na sve. Možda jesam. Možda pričam previše o Ivanu, o vremenima kad smo bili mladi, kad je Zagreb bio drugačiji grad, kad su ljudi znali tko su njihovi susjedi i pomagali jedni drugima. Možda sam dosadna starica koja se drži uspomena, jer sadašnjost nije tako lijepa. Ali nisam tražila od njega da budem njegov cijeli svijet. Tražila sam samo malo vremena, malo pažnje. Da me jednom tjedno odveze do liječnika, jer mi je teško voziti otkad mi je vid postao slabiji. Da mi pomogne s računima, jer ta nova tehnologija zbunjuje moje prste koji su radili na starim računskim strojevima u banci 35 godina. Da me sasluša kad pričam o Ivanu, jer on je jedina osoba na svijetu koja ga se sjeća kao oca, ne samo kao imena na nadgrobnom kamenu. Razmišljao sam, rekao je Marko, i nešto u njegovu tonu me natjeralo da se primaknem bliže vratima, iako nisam bila sigurna da želim čuti što slijedi. Možda je vrijeme da razmislimo o domu za starije. Ne onome lošem, razumiješ. Nečemu lijepom, gdje bi imala društvo, gdje bi netko drugi brinuo o njoj. Dom za starije. Te riječi me okamenile. Ukočila sam se u hodniku, s kaputom u ruci, sa snijegom koji se još topilo na mojim čizmama, i osjetila sam kako se sva toplina povlači iz mog tijela. Dom za starije. Mjesto gdje šalju one koji su suvišni, koji zapreku, koji su postali teret za svoje obitelji. Znam, nastavio je Marko, opet reagirajući na Darka. Ali realno gledano, što se može? Žena je tvrdoglava. Odbija prihvatiti da više ne može živjeti sama. Odbija priznati da joj treba pomoć. I onda ja moram trčati tamo vamo, rješavati probleme, zanemarivati vlastitu obitelj, tvrdoglava. Odbijam priznati. Možda jesam. Ali zar je to tako loše? Zar je loše što želim ostati u vlastitoj kući, spavati u krevetu u kojem sam spavala s Ivanom, buditi se gledajući kroz prozor na grane kestena koji smo posadili kad se Marko rodio? Zar je loše što ne želim umrijeti u nekoj sterilnoj sobi okružena strancima koji me zovu bako, iako ne znaju moje ime? Tereza je rekla nešto pametno jučer, nastavio je Marko, a ja sam osjetila kako se moj dah zaustavio. Rekla je da možda majka ne shvaća koliko je to sve naporno za nas, da je možda vrijeme da netko njoj kaže istinu, da joj više ne možemo biti sve, da ima 70 godina i da mora prihvatiti realnost. Realnost. Koja realnost? Realnost u kojoj sam žrtvovala sve za svoje dijete, a sad to dijete razgovara o tome kako me se riješiti kao problema. Realnost u kojoj sam od 17. godine radila da bi imao bolji život, a sad on misli da sam teret koji treba negdje odložiti? Čuj, moram ići, rekao je Marko najednom. Tereza se vratila. Ali razmislit ćemo o tome. Možda zajednički posjetimo par domova, vidimo što nam se sviđa. Moramo to riješiti uskoro, prije nego što postane još gore. Spustio je telefon i ja sam stajala u hodniku, drhtava, s kaputom u rukama, pokušavajući razumjeti što sam upravo čula. Nisam bila sigurna koliko dugo sam tako stajala. Mogla su biti 2 sata. Vrijeme je postalo elastično. Rasteće i skupljano kao da više nije stvarno, čula sam Markove korake, kako pristupa prema hodniku, i brzo sam se povukla prema ulaznim vratima, pretvarajući se da tek ulazim. Kad me ugledao, na njegovo lice se prolio osmijeh, onaj široki, topli osmijeh, koji pamtim iz njegova djetinjstva, kad bi se vraćao iz škole i vidio me kako čekam s domaćim štruclama. Mama, rekao je, približavajući mi se da me poljubi u obraz. Vratila si se ranije. Hladno je bilo, rekla sam, a moj glas zvučao je normalno, odmjereno, iako sam osjećala kako mi se srce raspada u prsima. Snijeg pada. Vidim, rekao je gledajući kroz prozor. Lijepo je, zar ne? Prvi pravi snijeg ove godine.
Gledala sam ga, ovoga čovjeka koji je bio moj sin, i pokušala sam naći tragove dječaka kojeg sam poznavala. Dječaka koji bi plakao kad bi se neko dijete potuklo s njim u školi, koji bi mi donosio cvijeće koje je krao iz susjedova vrta, koji bi mi rekao da me voli svaku večer prije spavanja. Gdje je taj dječak sada, kad se pretvorio u ovog čovjeka koji me naziva teretom? Kako je bilo na groblju? Pitao je, i njegova briga zvučala je iskreno. Možda i jest bila. Možda ljudi mogu istovremeno brinuti za nekog i smatrati ga teretom. Možda je to samo dio ljudske prirode koju ja nisam razumjela. Dobro, rekla sam. Stavio sam Ivanu crvene ruže. Znao je, njegove omiljene. Crvene? Marko je izgledao zbunjeno. Mislio sam da je volio bijele. Crvene, ponovo sam rekla, tiho ali čvrsto. Uvijek je govorio da crvene znače pravu ljubav, onu koja ne blijedi. Marko je klimnuo, ali vidjela sam da ne vjeruje mi, da misli da sam zbunjena starica koja više ne zna razliku između crvenih i bijelih ruža. Možda je mislio da je ovo još jedan dokaz da gubim razum, da sam spremna za taj dom za starije o kojem je razgovarao s Darkom. Ali nije bila greška. Ivan je volio crvene ruže. Kupio mi je buket od crvenih ruža na dan kad smo se vjenčali i na svaki godišnjicu poslije toga. Kad je umirao u bolnici, njegova zadnja riječ mi je bila crvene. Nisam sigurna što je htio reći. Možda da mu donesem crvene ruže. Možda da pamtim naše dane crvenih ruža. Možda samo nešto što je vidjelo u agoniji svoje smrti. Nisam pogrešila oko ruža. Nikad ne bih pogriješila oko toga. Hoćeš li jesti večeru? Pitao je Marko, gledajući na sat. Tereza bi trebala doći uskoro. Možemo zajedno jesti. Ne, rekla sam brzo. Možda prebrzo. Umorna sam. Htio bih se odmoriti. Naravno, rekao je. Opet s onom brigom u glasu koja me sad boljela više nego ravnodušnost. Odmaraj se. Ja ću biti ovdje ako nešto trebaš. Odšetao je natrag u dnevnu sobu i ja sam krenula prema svojoj spavačoj sobi, maloj prostoriji na kraju hodnika gdje sam spavala sama otkad je Ivan umro. Zatvorila sam vrata iza sebe i konačno dopustila sebi da sjednem na krevet, tek sad osjetivši kako mi noge drhte. Soba je bila isto kao uvijek. Krevet s bijelom posteljinom koju sam prala svaki tjedan, mala noćna lampa koju je Ivan napravio u svojoj radionici, fotografija nas dvoje na zidu, snimljena na Hvaru 1975. godine, kad smo bili mladi i zaljubljeni i uvjereni da će svijet uvijek biti našnji. Bila sam lijepa tada, mršava i tamnooka, s dugom kosom koju je Ivan volio plesti. Sad sam samo sjena te žene, s rijetkom bijelom kosom i leđima koja boli kad se previše naginjem. Ali nisam bila samo teret. Nisam bila samo problem koji treba riješiti. U ladici noćnog ormarića, ispod starih časopisa i tablete za spavanje koje rijetko uzimam, bila je mala plava bilježnica. Nisam je otvarao godinama, možda ne od Ivanove smrti. Bio je to popis svega što sam imala, svega što sam posjedovala, svega što sam izgradila tijekom ovih 70 godina života. Izvukla sam ga polako, osjetivši kako mi prsti drhte dok listam stranice. Ivan je uvijek govorio da moram voditi računa o stvarima, da moram znati što imam. Bio je uredan čovjek, organiziran, netko tko je vjerovao u papire i dokaze i sustave. Naučio me je svemu. Prva stranica je bila najvažnija. Tu je pisalo, u mom starom urednom rukopisu iz 1995. godine. Stan u Zagrebu. Petrinska ulica 47, 85 kvadrata. Kupljen 1982. Trenutna tržišna vrijednost. Otprilike 180.000 eura. Pod tim je pisalo vikendica u Istri Buje, 60 kvadrata sa zemljom. Nasljeđeno od majke 1998. Vrijednost otprilike 120.000 eura. I dalje. Štednja u Privredna banka, račun broj 748539221. Stanje 45.000 eura. Štednja u Zagrebačka banka, račun broj 200938475928. Stanje 32.000 eura. Državne obveznice, vrijednost 25.000 eura. Nakit, vjenčani prsten,
Ogrlica, naušnice, procjena 8,00 eura. Bila je još jedna stranica s popisom manjih stvari, stare umjetnine koje je Ivan skupljao, knjige koje su možda bile vrijedne nečega, obiteljski komadi namještaja koji su preživjeli generacije. Sve zajedno imala sam negdje oko 430,00 eura, možda više ako se tržište nije promijenilo od kad sam zadnji put provjeravala. Nisam bila siromašna starica. Nisam bila bespomoćna žena koja ovisi o milosti svoga sina. Ali zašto se tako osjećam? Zašto taj razgovor koji sam čula čini me toliko slomljenom, toliko malom? Možda jer novac nije bio poenta. Možda jer sve te brojke i imovina nisu mogle promijeniti činjenicu da mi je vlastiti sin, čovjek kojeg sam nosila u sebi 9 mjeseci i odgojila 30 godina, rekao da sam teret, da sam problem, da me treba negdje odložiti kao staru odjeću koju više ne nosiš, ali ti je žao baciti. Legla sam na krevet, još uvijek obučena, i gledala sam u strop. Pukotine koje su tamo bile, tanke linije koje su se širile kroz gips, činile su se kao karta nečega. Možda mog života, možda samo slučajne linije bez značenja. Nisam plakala. Nisam bila žena koja plače lako. Ivan me naučio tome da plać ne rješava probleme, da suze su luksuz koji si ne možeš priuštiti kad imaš dijete koje trebaš prehraniti i kuću koju trebaš održavati. Ali osjetila sam nešto teže od suza. Neku prazninu koja se širila u mom prsima, neku tminu koja me polako gutala. Vani je snijeg nastavio padati, pokrivajući Zagreb svojim bijelim plaštom, skrivajući sve ružno i prljavo ispod njegovog čistoće. Htjela sam biti kao taj snijeg, prekrivajući sve ovo, pretvarajući se da ništa nije bilo, da nisam čula ništa, ali znala sam da to neću moći. Jer kad čuješ određene riječi, kad saznaš određene istine, ne možeš ih jednostavno ne proziti. Ostaju tamo, u tvojoj glavi, ponavljajući se iznova i iznova kao ploča koja je zapela. Ne aguento mai scarregar min jamai, ela è un fardo. Te riječi su postale dio mene, utkane u moje misli kao nit kroz tkaninu. I znala sam, dok sam ležala tamo u mraku, da se nešto promijenilo. Nešto fundamentalno i nepovratno. Nisam više bila samo majka koja voli svoje dijete bez razmišljanja. Postala sam nešto drugo, nešto s otvorenim očima, nešto što vidi istinu onako kako jest, ne onako kako želim da bude. I ta nova verzija mene, ta žena koja leži u mraku i sluša snijeg kako pada, znala je nešto što stara verzija nije. Da će morati odlučiti što učiniti s ovom istinom, s ovim znanjem koje je razb. Dio njenog svijeta. Ali to je bilo za sutra. Ili preko sutra. Sad sam samo ležala tamo, tople pod starim pokrivačem koji je Ivan volio. I pokušavala sam razumjeti kako je moj svijet postao nešto što više ne prepoznajem. Čula sam Terezu kako dolazi, njen veseli glas kako pozdravlja Marka, njihov smijeh dok razgovaraju o nečemu u dnevnoj sobi. Bili su sretni. Možda će biti još sretniji kad me se riješe. Kad me odvezu u neki dom gdje neću biti teret, gdje netko drugi može brinuti o starici Old koja zaboravlja koja boja ruže je bila na njenom vjenčanju. Ali dok sam slušala njihov smijeh, osjetila sam nešto drugo također. Ne baš ljutnju, ne još. Nešto hladnije, nešto mirnije. Nešto što se polako oblikovalo u mom umu, kao skulptura koja se postupno pojavljuje iz bloka kamena. Nisam znala što je to. Ne još. Ali osjetila sam njegovu težinu, njegovu važnost. I prvi put te večeri osjetila sam nešto što nije samo bol. Osjetila sam znatiželjnost. O tome što ću učiniti dalje. O tome tko sam zapravo bila cijelo ovo vrijeme. O tome što jedna 70-godišnja žena, kojoj je dijete reklo da je teret, može učiniti kad odluči da više neće biti tiha. Sljedeće jutro sam se probudila prije zore, što mi se nije događalo godinama. Možda su to bile tablete koje nisam uzela. Ili možda jednostavno moje tijelo, koje zna da san više nije bijeg kad stvarnost postane nešto što ne možeš ignorirati. Ležala sam u krevetu, gledajući kako prva svjetlost dana probija kroz zavjese, pretvarajući sobu u nijanse sive i plave. Snijeg je prestao padati negdje tijekom noći,
ali vidjela sam kako debeo sloj pokriva prozorsku dasku, možda 10 centimetara, možda više. Zagreb je bio tih pod tim bijelim plaštom, kao grad koji zadržava dah. Markove riječi su se vrtjele u mojoj glavi cijelu noć. Pokušala sam zaspati, uzela sam čak pola tablete za smirenje koju mi je liječnik propisao nakon što sam imala onu anksioznost prošle godine, ali ništa nije pomoglo. Svaki put kad bih zatvorila oči, čula bih njegov glas. Ne aguento mais carregar min hamaj, ela je un fardo. Ustala sam polako, osjetivši kako mi kosti puketaju. Lijevo koljeno koje me već godinama muči, desna kuk gdje sam pala na ledu prije 3 godine. 70 godina nije mnogo po današnjim standardima. Ljudi žive i do 90, do 100, ali u mome tijelu osjeća se kao cijela vječnost. Svaki pokret podsjeća me koliko sam daleko od one djevojke koja je trčala na Sljeme sa svojim prijateljicama, koja je mogla plesati cijelu noć na svatovima, koja je mogla nositi Marka u naručju kad je bio bolestan i šetati s njim 3 kilometra do hitne pomoći, jer nismo imali auto. Ogledalo u kupaonici mi je pokazalo lice koje sam prepoznala, ali ne uvijek voljela. Duboke bore oko očiju i usta, koža koja je izgubila svoju čvrstoću, bijela kosa koja je nekad bila crna kao ugljen. Moja majka je uvijek govorila da ću jednog dana izgledati kao ona i bila je u pravu. Sad kad gledam u ogledalo, vidim je, njenu tvrdoglavost u mojoj vilici, njenu tugu u mojim očima. Ali u tom trenutku, gledajući svoje lice u ranom jutarnjem svjetlu, vidjela sam nešto drugo također. Nešto što nisam vidjela dugo vremena. Ne baš snagu, to bi bilo previše romantično. Više neku. Oštru jasnoću. Kao kad se magla razilazi i odjednom možeš vidjeti put ispred sebe, makar te ne vodi tamo gdje si mislila da ćeš ići. Operala sam lice hladnom vodom, onako kako je moja majka učila. Uvijek hladnom vodom ujutro da otrijezniš kožu. Uvijek toplom navečer da opustiš mišiće. Male ritualni koji su preživjeli generacije, koji su postali dio mene kao disanje. Kad sam izašla iz kupaonice, čula sam da je Marko već budan. Miris kave je dopirao iz kuhinje, zajedno sa zvukom radija, program Hrvatskog radija koji je uvijek slušao dok se sprema za posao. Pitala sam se da li je spavao dobro, da li ga je išta mučilo nakon onoga razgovora s Darkom. Vjerojatno ne. Vjerojatno je spavao mirno, bez grižnje savjesti, jer u njegovoj glavi nije učinio ništa loše. Samo je razgovarao s prijateljem o svom problemu, o teretu koji nosi. Ušla sam u kuhinju polako, još uvijek u pidžami i starem kardigan koji je bio Ivanov. Marko je sjedio za stolom, odjeven u svoju poslovno odjelo. Tamno plava, elegantna skupu marku koju prepoznajem, jer sam mu ja pomogla kupiti ju prošle godine za njegov rođendan. Gledao je u mobitel dok pije kavu, njegovi prsti brzo tipkaju poruku nekome. Dobro jutro, mama, rekao je, ne podižući pogled. Kavu? Molim, rekla sam, sjedajući preko puta njega. Nasuo mi je šalicu, onako kako zna da volim, crnu, bez šećera, s jednom žličicom mlijeka. Bar neke stvari se ne zaboravljaju, mislila sam. Bar neki detalji ostaju. Ima puno snijega, rekao je, konačno odlažući mobitel. Možda će biti problema na cestama. Moguće, rekla sam. Gledala sam ga dok pije kavu, pokušavajući vidjeti nešto, neki znak krivnje, neki trag briga. Ali njegovo lice bilo je neutralno, opušteno. Čovjek koji je dobro spavao i sprema se na normalan dan. Nije bilo ničega što bi sugeriralo da je jučer razgovarao o tome da me pošalje u dom za starije. Imaš li neke planove danas? Pitao je. Ne znam, rekla sam. Možda malo čitam. Možda odem do knjižnice. Pazi na led, rekao je automatski. Ne želimo da se opet povrediš. Ne želimo. Kao da je to skupno briga, skupna odgovornost. Ali znala sam što to zapravo znači. Ne želimo još jedan problem, još jednu stvar koju moramo riješiti, još jedan razlog da se brigamo. Pažljiva sam, rekla sam.
Znam, rekao je ustajući. Ali u tvoje godine padovi mogu biti ozbiljni. U tvoje godine. Te riječi koje definiraju sve, koje me stavljaju u kategoriju, u kutiju označenu stara ili krhka ili briga. Otišao je iz kuhinje, uzeo svoj kaput i torbu. Čula sam ga kako razgovara s Terezom u hodniku. Ona je također bila spremna za posao. Radila je kao računovođa u nekoj velikoj firmi. Njihovi glasovi bili su veseli, lagani, puni onog lagodnog intimnosti koje parovi razvijaju kroz godine. Pitala sam se da li su prošle noći razgovarali o meni nakon što sam otišla u svoju sobu. Da li su ležali u krevetu i planirali kako će me se riješiti, koje domove za starije će posjetiti, kako će mi reći. Zamišljala sam tu scenu. Njih dvoje pod pokrivačem, šaputanje u mraku, spletke protiv mene dok sam ja ležala sama u svojoj sobi, pokušavajući razumjeti kako je moj život postao ovako. Bok, mama! Viknula je Tereza prije nego što su izašli. Nisam odgovorila. Nisam bila sigurna mogu li svoj glas zvučati normalno. Kad su vrata zatvorila iza njih, kuća je postala tiha. Toliko tiha da sam mogla čuti sat koji tiktaka u dnevnoj sobi. Stari zidni sat koji je bio u Ivanovoj obitelji 100 godina. Toliko tiha da sam mogla čuti svoje vlastito disanje. Plitko i nepravilno. Ustala sam i otišla do prozora. Vani Zagreb je bio prekrasno bijel, djevojački čist. Vidjela sam Marka i Terezu kako hodaju prema njihovom autu, ostavljajući tragove u svježem snijegu. On je uzeo njenu ruku, nešto joj rekao što ju je nasmijalo. Izgledali su sretno. Mlado. Punih života i budućnosti. Ja sam bila samo teret koji stoji na prozoru, gledajući kako odlaze. Ali dok sam stajala tamo, dok sam gledala kako njihov auto nestaje niz ulicu, osjetila sam kako se nešto u meni stezalo. Ne u bol, nego u odlučnost. To je bila pogrešna riječ. Možda više jasnoća namjere. Otišla sam natrag u svoju spavaću sobu i izvukla onu plavu bilježnicu. Otvorila sam je na prvoj stranici i pročitala ponovno sve što sam imala, sve što sam posjedovala. Onda sam okrenula stranicu i vidjela nešto što sam zaboravila. Ivanovu oporuku. Bio je to kopija, naravno. Original je bio kod odvjetnika, kod gospodina Kovačića na Britanske M trgu, u onom starom uredu sa drvenim panelima i mirisom starih knjiga. Ali ovaj kopija je bio dovoljan da me podsjeća na detalje. Ivan mi je ostavio sve. Cijeli stan, cijelu štednju, cijelu imovinu. Bilo je to jednostavno. Njegova žena dobiva sve. U to vrijeme, kad je pisao oporuku prije svoje smrti, Marko je imao 24 godine i tek je završio fakultet. Ivan mu je ostavio nekoliko predmeta sentimentalne vrijednosti. Njegov stari sat, njegovu zbirku maraka, alat iz radionice. Ali glavna imovina bila je moja. Katarina, pisalo je u Ivanovoj oporuci, riječima koje sam toliko često čitala da sam ih znala napamet. Ti si ljubav mog života i jedina osoba kojoj vjerujem da će mudro upravljati onim što smo zajedno izgradili. Naš sin Marko je dobar čovjek, ali još je mlad. Ti ćeš znati što je najbolje. Ti uvijek znaš. Nisam znala sad da li je to bila istina. Možda Ivan me je idealizirao. Možda me je smatrao mudrijim nego što jesam. Ali njegovo povjerenje u mene bilo je apsolutno nedvosmisleno. I ja sam to poštovala. Nakon njegove smrti upravljala sam našom imovinom pažljivo. Uložila sam nešto novca, kupila državne obveznice koje su bile sigurne. Prodala sam Ivanov star auto jer mi nije bio potreban. Držala sam stan u dobrom stanju, plaćala sve račune na vrijeme, štedila gdje sam mogla i pomagala sam Marku. Naravno da sam pomagala. Kad je htio otvoriti svoj arhitektonski studio prije 10 godina, dala sam mu 15 eura za početak. Kad su oni Tereza kupovali njihov stan prije 5 godina, dala sam im 20 eura za pologa. Kad je njegova kćerka Lucija, moja unuka, trebala ortodonciju prošle godine, platila sam račun od 3 eura. Nisam vodila evidenciju. Nisam tražila da mi vrate. Bile su to darovi, iz ljubavi. Jer sam mislila. Šta sam mislila? Da će on cijeniti to.
Da će razumjeti koliko ga volim. Da će, kad bih trebala njegovu pomoć, biti tamo za mene kao što sam ja bila tamo za njega. Ali očito sam se prevarila. Očito darovi ne stvaraju obvezu. Očito ljubav roditelja prema djetetu nije automatski recipročna. Sjela sam na krevet s bilježnicom u krilu i počela sam praviti nove popise. Ovaj put ne samo onoga što imam, nego i onoga što sam dala. Brojke su bile zapanjujuće kad sam ih sabrao. Marku, tijekom godina. Otprilike 85,000 eura plaćanje fakulteta. 12,000 eura podrška za studio. 15,000 eura pomoć za stan. 20,000 eura razni darovi i pomoći. 38,000 eura. I to ne računa svu nenovčanu pomoć. Čuvanje dece kad su bile male, kuhanje obroka, čišćenje njihovog stana kad su bili zauzeti, savjeti, podrška, vrijeme. 85.000 eura. Gotovo petina svega što sam imala. Pitala sam se da li on zna za te brojke. Da li je ikad zbrajao koliko sam mu dala? Da li je ikad pomislio na to kad me naziva teretom? Zatvorila sam bilježnicu i stavila ju natrag u ladicu. Ali brojke su ostale u mojoj glavi, vrteci se, kombinirajući se s Markovim riječima od jučer. Nešto se rađalo u meni. Ne još plan, ne još odluka, ali svijest. Svijest o svom vlastitom položaju, svojoj vlastitoj moći, svojim vlastitim opcijama. Nisam bila bespomoćna starica koju mogu samo odložiti kad postane neugodna. Imala sam sredstva, imala sam resurse. Imala sam, ako sam bila iskrena, opcije koje Marko vjerojatno nikad nije razmatrao. Ali što točno ću učiniti s tom sviješću, s tim opcijama? To je bilo pitanje koje me pratilo kroz ostatak dana, dok sam se kretala kroz kuću, praveći si ručak koji nisam htjela jesti, gledajući televiziju koju nisam zapravo gledala. Pitanje koje je postajalo sve glasnije, sve hitnije. Trebalo je skoro tjedan dana prije nego što sam učinila prvi konkretan korak. Tjedan dana tišine, promatranja, slušanja. Marko i Tereza su nastavili živjeti svoje živote kao da se ništa nije dogodilo. Dolazili su i odlazili, ljubazni ali distancirani, s onim kvalitetom pažnje koju daješ nekome tko je obaveza, ne radost. Tereza mi je jednom donijela namirnice, ostavljajući vrećice na stolu u kuhinji, sa brzim, evo mama, trebalo bi biti sve što ti treba, prije nego što je otišla nazad na posao. Nisam tražila namirnice. Nisam joj rekla da im trebam. Ali ona je pretpostavila, kao da sam neko dijete koje ne može samo obaviti kupovinu. Marko me pitao jednom da li mi treba pomoć s računima. Znaš da ti je teško sa tim novim online sustavom, rekao je, a njegov ton bio je blag ali pokroviteljski. Rekla sam mu da sam već platila sve, ali vidjela sam sumnju u njegovim očima, kao da ne vjeruje da sam sposobna. Možda je to bio trenutak kad sam odlučila. Ne dramatično, ne sa nekim velikom epihanijom. Samo tiha spoznaja da ne mogu nastaviti ovako, da nešto mora se promijeniti. U srijedu ujutro, dok su Marko i Tereza bili na poslu, obukla sam svoj najbolji kaput, ne onaj stari Ivanov, nego nov crni kaput koji sam kupila prošle godine u Importanneu. Našminkala sam se pažljivo, nešto što nisam radila mjesecima. Stavila sam svoju baku vjenčanu ogrlicu, zlatnu s malim dijamantom, koju nisam nosila od Ivanovog pogreba. Gledala sam se u ogledalo i vidjela ne slomljenu staricu, nego ženu koja je preživjela 70 godina života i svo njegovo teškoće. Ženu koja je izgubila roditelje u mladosti, koja je radila 3 posla da prehrani svoju obitelj, koja je njegovala umirućeg muža 2 godine bez prigovora. Ženu koja nije bila teret, nego preživjelica. Nazvala sam taksi, ne Marka da me vozi, nego taksi, plaćajući svojim vlastitim novcem. I dala sam adresu koju sam znala napamet, iako je nisam posjetila godinama. Britanski trg 10, ured gospodina Kovačića. Odvjetnik. Vožnja kroz Zagreb bila je čudna. Nisam bila vani sama dugo vremena. Obično me Marko vozio kad mi je trebalo ići kod liječnika ili u banku i on je uvijek držao kontrolu, gdje ćemo ići, kojim putem, koliko dugo ćemo ostati. Ali sad, sama u stražnjem sjedištu taksija,
Osjetila sam nešto što sam zaboravila postojati. Autonomiju. Slobodu odlučivanja. Prošli smo pored mjesta koja sam poznavala cijeli život. Glavni kolodvor gdje sam prvo susrela Ivana kad sam imala 19 godina. On mladi inženjer što se vraćao s poslovnog puta, ja studentica što je išla posjetiti prijateljicu. Kaptol gdje sam krstila Marka, držeći ga u bijeloj krstionoj haljini koju je moja majka sašila. Dolac gdje sam kupovala povrće i voće 40 godina, razgovarajući s istim prodavačima, gledajući kako njihova lica postaju starija kao i moje. Grad se promijenio, naravno. Bilo je novih zgrada, novih trgovina, novih ljudi koji hodaju ulicama gledajući u svoje mobitele, ali bit je ostala ista. Stari grad koji je vidio toliko toga, toliko povijesti, toliko života koji su se odvijali kroz njegove ulice. Gospodin Kovačić je bio iznenađen kad me vidio. Nisam najavila dolazak, samo sam se pojavila u njegovom uredu, koga je recepcija pogled je bila pomiješana sa zabrinutošću i radoznalosti. Gospođa Marković, rekao je ustajući iza svog velikog drvenog stola. Kakvo iznenađenje. Jeste li dobro? Bio je star čovjek, možda moje godine, možda stariji. Poznavala sam ga 40 godina, još od kad je Ivan prvi put angažirao ga za neke poslovne stvari. Bio je čovjek od povjerenja, nekoga tko je znao sve naše tajne, barem one pravne. Dobro sam, gospodine Kovačiću, rekla sam, sjedajući u kožnu fotelju preko puta njega. Moram razgovarati s vama o nekim stvarima. Naravno, rekao je, vraćajući se na svoje mjesto. Je li to o Ivanovoj oporuci? Mislim da smo sve već riješili, ali ako ima nekih pitanja. Ne, nije o staroj oporuci, rekla sam, iznenađena koliko mi je glas čvrst. Radi se o novoj, mojoj. Njegova obrve su se podigle. Vaša oporuka? Da, htjela bih napraviti novu oporuku. I možda neke druge pravne stvari. Trebam vaš savjet. Uzeo je naočale i stavio ih na nos, njegovi pokreti spori i precizni. Razumem. Pa, naravno da vam mogu pomoći. Imamo li neke specifične okolnosti koje trebamo razmotriti? Oklevala sam trenutak. Ovo je bio prelomni trenutak. Čim bih rekla riječi naglas, čim bih podijelila što sam čula, što sam osjetila, ne bi bilo puta natrag. Ali onda sam se sjetila Markovog glasa na telefonu. Ne aguento mais carregar minha mãe, ela é um fardo. Da, rekla sam, ima specifičnih okolnosti. I tako sam počela. Ispričala sam gospodinu Kovačiću sve, razgovor koji sam slučajno čula, riječi koje je moj sin rekao, planove o domu za starije. Nisam plakala dok sam pričala. Nisam dramatizirala. Samo sam iznijela činjenice, neutralno, kao da pričam o nečijem drugom životu. On je slušao bez prekidanja, njegovi šiljati prsti spojeni ispod brade. Kad sam završila, odmaknuo je trenutak prošao prije nego što je progovorio. Razumem, rekao je konačno. I što biste vi htjeli učiniti? Htjela bih promijeniti svoju oporuku, rekla sam. I možda promijeniti neke druge stvari također. Vlasništvo nad stanom, pristup računima. Htjela bih osigurati svoju budućnost. Osigurati protiv čega točno? Pitao je, ali njegov ton nije bio osuđujući. Bio je samo profesionalan, kao liječnik koji dijagnosticira bolest. Protiv toga da budem poslana negdje gdje ne želim biti, rekla sam. Protiv toga da izgubim kontrolu nad svojim vlastitim životom. Okljevala sam, tražeći prave riječi. Protiv toga da budem tretirana kao teret. Klimnuo je polako. Gospođo Marković, razumem vašu zabrinutost. Ali moram vas pitati, jeste li sigurni? Jeste li razmatrali mogu li možda biti razlog za vašu zabrinutost? Ponekad obiteljski članovi govore stvari u trenucima frustracije koje ne odražavaju njihove istinske osjećaje. Govorio je to s povjerenjem, rekla sam. Nije bila frustracija trenutka. Bio je to. Zaključak. Odluka koja je već napravljena. I vi želite napraviti svoju odluku također. Da. Uzeo je papir i olovku.
U redu. Hajde da razmotrimo vaše opcije. Sljedećih sat vremena gospodin Kovačić mi je objašnjavao razne pravne mehanizme koje bih mogla upotrijebiti. Bila je oporuka, naravno. Mogla bih promijeniti nasljednike, staviti uvjete, osigurati da moja imovina ide tamo gdje želim. Ali bilo je i drugih stvari. Možete napraviti dar za života sami sebi, rekao je. Prenijeti svoje imovine u trust ili fundaciju. Osigurati da se ne mogu jednostavno preuzeti. Može li me netko prisiliti da idem u dom za starije? Pitala sam. Ne lako, rekao je. Trebali bi dokazati da niste sposobni brinuti o sebi, da ste opasnost po sebe ili druge. To zahtijeva liječničke izvještaje, sudsku odluku. Nije nešto što se može učiniti preko noći. Ali moguće je. Moguće je. Ako imate odgovarajuće dokumentacije i ako sud odluči da je to u vašem najboljem interesu. Dakle, mogla bih spriječiti to? Pravno. Možete učiniti to mnogo težim. Možete napraviti predvidljivost, jasne izjave o vašim željama. Možete imenovati nekoga drugoga da bude vaš pravni zastupnik u slučaju da postanete nesposobni, ne automatski vašeg sina. To me učinilo da zastanem. Koga drugoga? Prijatelja, rođaka, profesionalne skrbnike, bilo koga kome vjerujete. Kome sam vjerovala? To je bilo pitanje. Većina mojih starih prijateljica bile su mrtve ili jednako stare kao ja, suočavajući se sa svojim vlastitim problemima. Nisam imala blisku rodbinu. Bila sam jedini preživi dijete, a Ivan također. Naša obitelj je bila mala, kompaktna. Samo ja, Marko, Tereza i njihova djeca. Moram razmisliti o tome, rekla sam. Naravno. Ovo su velike odluke. Ne treba ih donositi brzo. Naslonio se natrag u svojoj stolici. Ali mogu vam pomoći pripremiti dokumentaciju koja će zaštititi vašu autonomiju. Možemo napraviti medicinske direktive koje jasno navode vaše želje. Možemo osigurati da vaš glas bude čut čak i ako dođe do situacije gdje ne možete govoriti za sebe. Hvala, rekla sam. A onda je pitanje koje me mučilo izašlo van prije nego što sam mogla zaustaviti sebe. Mislite li da sam grozna? Što činim ovo svojoj vlastitoj djeteti? Gospodin Kovačić je skinuo naočale i očistio ih maramicom polako, svjesno. Bio je gesta koja mi je dala vrijeme razmisliti da se pripremim za njegov odgovor. Gospođo Marković, rekao je konačno, radim ovaj posao 45 godina. Vidio sam svakojake obiteljske dinamike. I što sam naučio je ovo. Kada roditelji poduzimaju korake da zaštite svoju imovinu i svoju autonomiju od vlastite djece, obično nije jer su roditelji zlih. Obično je jer su situacije postale nezdraveske. Nezdraveske, ponovo sam, okušavajući riječ. Da, gdje granice nisu jasne. Gdje dijete ili bračni partner djeteta počinje vidjeti roditelja više kao resursu nego kao osobu. Gdje ljubav postaje, uvjetovana, transakcijska. Te riječi su me pogodile teže nego što sam očekivala. Transakcijska ljubav. Je li to što je moja odnose s Markom postao? Nisu svi roditelji savršeni, nastavio je gospodin Kovačić. I nisu sva djeca zahvalna. Ali to ne znači da roditelj treba žrtvovati svoju vlastitu dobrobit, svoju vlastitu sigurnost. Imate pravo zaštititi sebe. To nije sebično. To je mudro. Osjetila sam kako mi grlo postaje tajt. Hvala vam. Nemojte me zahvaljivati još. Nemojte donositi odluke danas. Idite kući. Razmislite. Ako nakon tjedan dana još osjećate isto, vratite se i ćemo započeti pripremati dokumentaciju. Ustala sam, osjetivši odjednom umor u svojim kostima. Hoću li morati reći Marku što radim? Ne odmah. Ne dok dokumenti nisu gotovi i potpisani. Nakon toga. Pa, to je vaša odluka. Neki ljudi preferiraju biti otvoreni. Neki ne. Oboje su valjani pristupni. Pružio mi je ruku i ja sam ju stisla. Njegova koža bila je suha, topla, puna prstenu koje je nosio 50 godina.
Podsjetila me je na Ivanove ruke. Jeste li sigurni da možete sama kući? Pitao je dok smo hodali ka vratima ureda. Nazvat ću taksi, rekla sam. Radim tako sad. Pogledao me je s nečim što bi moglo biti odobravanje ili možda samo tuga. Teško je bilo reći. Spustila sam se stubištem polako, držeći se za ogradu. Stara zgrada sa škripu koje podove i mirisima koji su preživjeli desetljeća. Vani. Zagreb je bio hladan ali jasan. Bez snijega sad. Samo led što se otopio u tmurno sive lokve. Nazvala sam taksi i čekala sam vani, gledajući kako ljudi prolaze. Mladi ljudi, brzi ljudi, ljudi s mjestima kamo ići i stvarima koje treba raditi. Pitala sam se koliko njih ima starije roditelje kod kuće. Koliko njih razgovara sa svojim prijateljima. O tome kako su njihovi roditelji postali teret. Možda svi. Možda sam samo naivna što sam mislila da će biti drugačije. Taksi me odveo kući i ja sam platila, dajući vozaču dobar bakšiš kao što je Ivan uvijek učio. Budi velikodušna s onima koji ti služe, govorio je. Nikad ne znaš kad ćeš sam trebati pomoć. Kad sam ušla u stan, bio je prazan i tih. Marko i Tereza još bili su na poslu, njihova unuka Lucija u školi. Imala sam kuću za sebe do navečer. Sjela sam u dnevnoj sobi, u Ivanovoj staroj fotelji, koja još uvek nosi oblik njegova tijela nakon svih ovih godina. Gledala sam na zid gdje je visjelo naša vjenčanja fotografija. Ja u bijeloj haljini koju je moja mama sašila, Ivan u posuđenom odjelu, oboje mladih i lijepih i uvjerenih da će naša ljubav biti dovoljna za sve što dolazi. I bila je, na neki način. Ljubav nas je odrhold kroz teške godine, kroz rat, kroz siromaštvo, kroz Ivanov bolest. Ali ta ljubav između mene i Ivana očito se nije prenosila automatski na sljedeću generaciju. Marko nije učio ljubav gledajući nas. Ili možda je učio pogrešnu lekciju, da ljubav znači žrtvovanje, davati sve, očekivati ništa natrag. Otišla sam do kuhinje i napravila sam si čaj, stari ritual koji me smiruje. Dok je voda kuhala, gledala sam kroz prozor na ulicu ispod. Vidjela sam stari gospodin kako šeta sa svojim psom, mlado mamu kako gura kolica, trgovci što zatvaraju svoje trgovine za dan, normalni životi, obični ljudi sa običnim problemima. Osim što moj problem više nije bila obična. Postao je nešto što zahteva odluku, akciju, promjenu. Pitanje je bilo koju promjenu i koliko daleko sam bila spremna ići. Pila sam svoj čaj polako, puštajući toplinu da se širi kroz moje tijelo. I dok sam sjedela tamo u tihoj kuhinji, s klavira kad sunce što je počinjalo spuštati se iza zagrebačkih krovova, osjetila sam nešto čudno. Ne bol, ne ljutnju, nego nešto što bi se moglo nazvati razrješenje. Možda sam bila stara, možda sam bila spor, možda sam zaboravljala stvari, ali nisam bila teret. Nisam bila problem koji treba riješiti. Bila sam žena sa sredstvima, sa pravima, sa opcijama. I po prvi put od kad sam čula Markove riječi, osjetila sam nešto što je sličilo snazi. Ne ljutnja, to bi došlo kasnije možda. Ne želja za osvetom, to bi bilo prenizno. Samo hladna, jasna spoznaja da imam moć. I da ću, ako bude potrebno, tu moć upotrijebiti. Ali prvo, morala sam saznati više. Morala sam razumjeti cijelu situaciju. Jer gospodin Kovačić je bio u pravu. Ovo nisu odluke koje se donose brzo, iz emocija. Ovo su odluke koje zahtijevaju planiranje, razmišljanje, strategiju. I ja sam imala vremena. 70 godina života naučilo me je bar toliko. Strpljenje. Sposobnost čekanja pravog trenutka. Marko je mislio da sam teret. Tereza je mislila da sam problem. Nisu znali tko sam zapravo bila. Nisu znali što sam sposobna učiniti, ali će saznati. U svoje vrijeme. Na svoj način. Te večeri kad su se Marko i Tereza vratili kući, bila sam u kuhinji. Kuham što večeru. Sarme, Ivanov omiljeni jelo, koje nisam radila mjesecima. Miris kupusa i mesa ispunjavao je stan, topao i poznat. Mama, rekao je Marko, iznenađen.
Kuhaš? Da, rekla sam, osjetivši sloncem. Sarme. Mislio sam da bismo mogli zajedno večerati, kao obitelj. Vidjela sam kako se Marko i Tereza pogledaju. Brzi razmjeni pogled od što je govorila više nego riječi. Zbunjenost. Možda sumnja. To je lijepo, rekao je Marko na posljedku. Ali trebao si reći. Možda smo već imali planove. Nema planova? Pitala sam znajući odgovor. Ne, ali. Onda sjedi i rekla sam, s osmijehom, koji sam se nadala da izgleda prirodno. Hrana će biti spremna za 10 minuta. Sjedali su kod stola, još uvijek malo zbunjeni, dok sam ja servirala sarme s kiselim vrhnjem i svježim kruhom koji sam kupila na putu kući. Gledala sam ih kako jedu, kako razgovaraju o svom danu, kako se pretvaraju da je sve normalno. I igrala sam svoju ulogu savršeno. Ljubazna baka, brižna majka, žena koja samo želi ugoditi svojoj obitelji. Jer naučila sam nešto danas u uredu gospodin Kovačića. Naučila sam da moć nije uvijek glasna. Ponekad je tiha, strpljiva, skrivena. Ponekad najbolja strategija je dopustiti da drugi misle da si slaba, dok ti tajno pripremaš. I dok sam gledala Marka kako jede moje sarme, kako se smiješe Terezi, kako planira svoju budućnost koja očito nije uključivala mene, osjetila sam nešto hladne i čvrsto formirati se u mom prsima. Ne mržnju. To bi bilo prejednostavno. Više. Namjeru. Svrhu. Bila sam 70-godišnja žena koju je njeno vlastito dijete nazvalo teretom. Ali prije kraja ove priče, on će saznati što znači istinski teret. Pred I will učiniti da shvati, ne sa osmijehom, ne sa brutalnosti, nego sa zadovoljstvom hladne, sistemske pravde. Bila sam njegova majka. Naučila sam ga kako hodati, kako govoriti, kako misliti. Sad ću ga učiniti još jednu lekciju. Kako se cijeni ono što ima i što može izgubiti. Sljedeća 3 dana sam provela promatrajući. Ne očito, naravno. Nastavio sam biti ljubazna baka, tiha prisutnost u kutu. Ali moje oči bile su otvorene na način na koji nisu bile prije. Vidjela sam kako Tereza gleda moje stvari u dnevnoj sobi. Stare fotografije, Ivanove knjige, moja vaza koju sam dobila od majke. Njen pogled nije bio nostalgičan. Bio je procjenjujući. Kao da mentalno katalogizira što će zadržati i što će baciti kad me konačno pošalju negdje. Vidjela sam kako Marko provjerava moje lijekove u kupatilu, broji tablete, gleda datume. Pretvarao se da je zabrinut za moje zdravlje, ali prepoznala sam tu drugu dimenziju, dokumentiranje. Skupljanje dokaza koliko lijekova uzimam, koliko sam zbunjena, koliko je teško brinuti o meni. Vidjela sam kako razgovaraju kasno navečer u svojoj spavačoj sobi, vrata zatvorena ali ne potpuno. I ja stojim u hodniku pretvarajući se da idem u kupatilo. Riječi nisu bile jasne, ali ton bio je. Planiranje, strategija, odlučnost. Nisu gubili vrijeme. Odluka je već napravljena. Sad samo čekaju pravi trenutak. Ali ja sam također planirala. Vratila sam se kod gospodin Kovačića sljedeći tjedan, ovaj put s listom pitanja što sam pripremila. Bio je impresioniran mojom temeljitošću, rekao je. Vidim da ste ozbiljni u tome, rekao je, čitajući moje bilješke. Vrlo ozbiljno, potvrdila sam. Počeli smo pripremati dokumentaciju. Nova oporuka, prvo. U njoj ostavila sam Marku simbolični iznos, 10.000 eura. Dovoljno da ne može osporavati oporuku kao da sam ga potpuno zaboravila, ali daleko od onoga što je vjerojatno očekivao. Ostatak moje imovine, stan, vikendica, štednja, sve išao bi u trust. Gospodin Kovačić je predložio dobrotvornu fundaciju u Ivanovo ime, koja će podržavati mlade arhitekte iz siromašnih obitelji. Ironično, razmišljala sam. Marko je arhitekt koga sam ja podržavala kad je bio siromašan. Sad će pomoći drugima onoga što će moj novac umjesto njega. Što će svi reći da moj sin kad sazna? Pitala sam gospodin Kovačića. Bit će šokiran, zasigurno, rekao je. Možda ljut, možda će pokušati osporavati. Može li? Teško.
Ako dokumentacija je pravilno pripremljen, ako možete dokazati da ste bila u zdravom razumu kad ste ga potpisali, ako nema znakova nedoličnog utjecaja, sud će poštovati vašu volju. Onda ćemo osigurati da je sve savršeno, rekla sam. Ali oporuka je bila samo jedan dio. Također smo napravili medicinske direktive, dokumente koji jasno navode da ne želim biti smještena u dom za starije, osim ako ja sama to izričito zahtijevam. Da ne želim agresivne medicinske intervencije koje samo produže patnju. Da želim umrijeti u vlastitom krevetu, ako je moguće, okružena vlastitim stvarima. I imenovala sam pravne zastupnike. Ne Marka. Gospodin Kovačić je predložio profesionalnu skrbniku službu, neovisna organizacija koja se specijalizira za zaštitu prava starijih osoba. Platila sam im godišnju naknadu unaprijed. Ovo je opsežno, rekao je gospodin Kovačić kad smo završili, gledajući na gomilu dokument koje smo pripremili. Rijetko vidim roditelje koji idu ovako daleko. Rijetko roditelji čuju svoju djecu kako govore o njima kao teretima. Rekla sam tiho. Klimnuo je, bez prosuđivanja. Istina. Kad ovo sve stupi na snagu, pitala sam. Čim potpisujete dokument pred svjedocima i javnim bilježnikom? Mogu to organizovati za sljedeći tjedan. Učinite to. Ali bilo je još nešto što sam htjela. Nešto što gospodin Kovačić nije mogao pomoći. Trebam istražitelja, rekla sam iznenada. Pogledao me je iznenađeno. Privatnog istražitelja? Da, htjela bih znati više. O financijskoj situaciji mog sina, o njegovim planovima, o svemu što mi ne govori. Gospođo Marković, to je neobično, možda, ali platit ću. Imam novca i trebam znati istinu. Nakon trenutka oklijevanja, napisao je ime i broj na papiru. Ovo je netko ko je pouzdan, diskretan, skup, ali dobar. Hvala. Dok sam izlazila iz njegova ureda taj dan, s papirima skriveni u mojoj torbi i imenom privatnog istražitelja u mom džepu, osjetila sam nešto čudno. Ne krivnju, kako sam možda trebala. Ne strah. Više. Uzbuđenje. Kao kad sam bila mlada i počinjala nov posao, nov projekt. Nešto što je bilo samo moje. Zvala sam broj koji mi je gospodin Kovačić dao kad sam stigla kući. Glas što je odgovorio bio je muški, srednje dobi, profesionalan. Agencija Horvat, rekao je. Moje ime je Katarina Marković, rekla sam. Gospodin Kovačić mi je dao vaš broj. Trebam vaše službe. Naravno, gospođo Marković. Možemo li se sastati sutra da razgovaramo o detaljima? Da. Moj ured je na. Ne, prekinila sam ga. Ne u vašem uredu. Negdje javno, ali diskretno. Kafić Mala kavana, znate ga? Bio je kratak pauze. Znam ga. 10 sati ujutro? Savršeno. Spustila sam telefon s osjećajem da prelazim nekakvu granicu. Jednom kad unajmiš privatnog istražitelja da špionira vlastitog sina, ne možeš se pretvarati da si samo zabrinuta majka koja štiti sebe. Postaješ nešto drugo, ali možda sam već bila nešto drugo. Možda sam to postala trenutka kad sam čula te riječi. Ne aguento mais carregar min hamaj. Ela je un fardo. Te noći, Tereza je došla u moju sobu prije spavanja. Nisam je pozvala, ali pokucala je tiho i ušla before što sam mogla reći da ne. Mama, rekla je, sjedajući na rub mog kreveta. Rijetko me je zvala mama. Obično je bilo Katarina ili nothing at all, just speaking directly without address. Da? Rekla sam, odlažući knjigu koju sam čitala. Htjela sam razgovarati s tobom o nečemu. Njen glas bio je careful, measured. Glas što koriste kad razgovaraju s djecom ili ludima. O čemu? Pa, Marko i ja smo razmišljali. Znaš da ti je već 70 godina. I kuća je velika. Održavanje je puno. Stepenice su teške. Ovdje dolazi, mislila sam. Konačno će reći naglas ono što planiraju. Razmišljali smo, nastavila je. Možda bi bilo dobro da pogledaš neke opcije. Mjesta gdje možeš imati više podrške, više društva. Ne sad odmah, naravno. Samo. Možda početi razgledati.
Domove za starije, misliš, rekla sam direktno. Naježila se malo na tu riječ. To nije više kako zvuče. Sad su to zajednice za aktivne starije. Lijepa mjesta gdje ljudi uživaju. Imaš svoje sobe, svoje stvari, ali također imaš pomoć kada ti treba. Medicinska njega. Aktivnosti. Nije kao stare dane. Koliko dugo razmišljate o tome? Pitala sam. Pa, nije da smo nešto planning konkretno. Samo general idea. Za budućnost. Lagala je. Vidjela sam to u načinu kako se njeni prsti igrali s rubom pokrivača, način kako nije mogla održavati kontakt očima. Imali su konkretne planove. Vjerojatno su already gledali mjesta, comparing prices, making lists. I što bi se desilo s ovim stanom? Pitala sam. S mojim stvarima? Pa, to bismo riješili zajedno. Naravno da možeš zadržati svoje stvari osobne. Što je važno za tebe. A stan sam? Pa, možda bi bilo najbolje. Možda prodati. Ili iznajmiti. Korist bi novac zaplatiti za tvoju negu. Tako tu je. Nisu samo htjeli da me riješiti. Htjeli su također imovinu. Stan u centru Zagreba, vrijedan možda 180, 0,0 eura ili više na današnjem tržištu. Lak novac, posebno za par koji vjerojatno ima hipoteku i račune i kćer koja ide na fakultet uskoro. Razumijem, rekla sam tiho. Tereza je izgledala relieved. Dobro, bio sam zabrinuta da ćete biti upset. Ali vidiš, to je really najpametnije. U tvoje godine. U moje godine, ponovo sam, trebam razmisliti o budućnosti. Exactly. Nasmiješila se, self-satisfied smile nekoga tko thinks they've won. I Marko i ja smo ovdje da pomognemo. Možemo početi gledati mjesta za sljedeći tjedan ako želiš. Čula sam za lijepu mjesto u Samoboru. Vrlo modern, vrlo čist. Ne žurim, rekla sam. Htjela bih razmisliti o tome malo više. Naravno. Ali nemoj previše razmišljati. Znaš kako kaze su uvijek da previše razmišljanja dovodi do zbunjenosti. Da li sam uvijek govorila to? Nisam bila sigurna. Možda je to još jedna stvar što su odlučili o meni, još jedan fact u njihovoj construction of Katarina the Burden. Laku noć, Tereza, rekla sam uzimajući natrag svoju knjigu. Laku noć, mama. Poljubila me je u čelo, brzi mechanical kiss. I ne brini, sve će biti dobro. Kad je izašla, sjela sam u mraku dugo vremena, knjiga neotvorena u mom krilu. Tako to započinje, mislila sam. First conversation, testing my reaction. Zatim će biti više razgovora, više pressure. Možda će donijeti brošure, maybe arrange tour nekog lijep community. I polako, step by step, strkat će me prema decision što su već napravili. Osim što ne znaju da sam ja također napravila svoje odluke. Sljedeće jutro, dok su Marko i Tereza bili na poslu, otišla sam u kafić Mala kavana. Bio je stari kafić u Tkalčićevoj, mjesto koje remembers kad je Zagreb bio manji grad, before turisti i Instagram. Sjela sam u ćošku, daleko od prozora, i naručila sam kavu. Čovjek koji je došao 10 minuta kasnije bio je unremarkable, srednje visine, srednje dobi, s odjećom što ne privlači pažnju. Exactly tip osobe što zaboravite moment nakon što izađete iz sobe. Gospođo Marković? Rekao je tiho, sjedajući preko puta mene. Gospodin Horvat? Samo Horvat. Reci mi što vam treba. Bila sam direkt. Rekla sam mu o Marku, o razgovoru what sam čula, o mojim sami i ama. Rekla sam mu da želim znati everything. Financijsko situation mog sina, njegova komunikacija s drugim ljudima o meni, njegovi planovi, everything što mi on nije telling. Horvat je slušao without interrupting, pravio bilješke u maloj notebook. Kad sam završila, pogledao je gore. To je extensive work, rekao je. Praćenje, financijsko investigation, možda hacking emails if you want to go that far. Koštat će. Koliko? Rekao je broj što me napravilo da zastanem. Ali onda sam thought od 4.30,
€0 što imam. Što je nekoliko tisuća for peace of mind. For truth? U redu, rekla sam. Trebam authentication. Nešto što dokazuje vaš identity, vaš authorization. Ne želim end up arrested za špioniranje someone's son, only to find out niste tko kažete da jeste. Dala sam mu moju osobnu, kopiju deed for Stan. On je fotografirao them with his phone. Treba će week, možda 2, rekao je vraćajući mi dokumente. Dostavit ću report personally, nikakvi emails, ništa digital what može biti traced. Perfect. Jedna stvar više, rekao je, his face serious. Ponekad ljudi unajmljuju me i onda regret what find. Jednom kad znate istinu, ne možete je unknow. Jeste li sigurni da želite nastaviti? Razmišljala sam o Markovim riječima again. Ne aguento mais carregar min hamaj. Ela je un fardo. Razmišljala sam o Terezi yesterday evening, her false concern, njen eagerness da me pack away. Sigurna sam, rekla sam. Sljedećih 2 weeks bio je perhaps najteži u mom životu. Waiting, pretending, maintaining facade, normal grandmother dok inside plans su slowly coalescing. Potpisala sam all legal documents u gospodin Kovačić's office sa 2 svjedoka što nisam znala i ja, notary, what certified everything. Moja nova oporuka, moja medical directives, moj power of attorney transferred to professional guardianship service. Sve legally binding, all unbreakable. Sigurni ste da ne želite tell your son first? Pitao je gospodin Kovačić. Ne, rekla sam firmly, ne još. U međuvremenu, life at home continued its strange kabuki play. Marko i Tereza bili su extra nice to me, donošenje mi posebnih slatkiša, asking if trebam anything, carefully not mentioning homes for elderly directly, but dropping hints about kako bilo bi lijepo imati more društvo, and wouldn't easier ne brinuti o house maintenance. Njihova granddaughter Lucia, my unuka what imam 16 years, came visit one Saturday. Bileđ a lovely girl, smart I kind. I do now bila sam thought she loves me. Ali čak I with her. Osjetila sam shift. Bako, rekla je, sitting beside me na kauču. Mama i tata kažu da razmišljaš about moving somewhere novi. Govore to? Rekla sam carefully. Da, kažu that bi moglo biti good for you. That you're samotna here. Jesam li samotna? Izgledala je uncomfortable. Ne znam. Jesi? Ponekad, priznala sam. Ali samotnost u vlastitoj kući različito je od samotnosti among strangers. Ali wouldn't strani people be become friends? Možda. Ili možda bi ostali strangers who happen to live u same building. Nije znala what to say to to. Bila je pametna girl, ali 16 years old. Nije quite dovoljno to understand sve nuance adult decisions I loneliness. Bako, rekla je after a moment. Želiš li da se preseliš? To bioja first time anyone directly me pitao what I wanted. Everyone else assumed, decided, planned. But of a 16-year-old girl, senjenim clear eyes I honest concern, actually pitala. Ne, rekla sam simply. Ne želim. Onda why be? Because ponekad, rekla sam carefully, ljudi odlučuju što je best for other people, bez pitanja them. People believe they're being kind, ili practical, ali zapravo, oni su being convenient. To themselves. That's not fair. Ne, nije. Onda ne treba dopustiti them. Nasmiješila sam se. Intend not to. Ne razumjela je što sam meaning, naravno. Kako bi mogla. Ali ona gave me something valuable in that conversation. Reminder that wasn't completely alone. That at least jedna person u ovoj kući still saw me kao person s vlastita wishes i rights. Not just burden što treba biti managed. After she left, razmišljala sam o Luciji. Mi nova oporuka didn't include her directly. She bilo je minor. I expected Marko bi provide for her. Ali možda to bio je mistake. Možda trebamo osigurati that at least something went directly to her. Bypass njen roditelji completely. Napravila sam mental note spomenuti to gospodin Kovačić. Finally, after 13 days of waiting,
Primila sam phone call od Horvat. Imam vaš report, rekao je. Gdje i kada? Same place, same time, sutra, rekla sam. Vidimo se. Tonight spavala sam vrlo little. Knowing that sutra bi learn truth, nešto sam sumnjala. Not what my son was willing to reći to my face, but what he actually thought, actually planned, actually did behind my back. Part of me htjela je ne znati. Htjela je maintain illusion that možda I overreacted, that možda things nisu toliko loša kao što sam thought. Ali larger part, wiser part, znala je that illusions bili su luksuz couldn't Više afford. Sutra at exactly 10 sati ušla sam u mala kavana again. Horvat već bio je there, his brown envelope on the table ispred himself. Kava? Ponudio je. Ne, hvala. Samo report. Pushed me envelope. Sve je inside. Dokumentirano evidence, fotografije where relevant, transcripts where mogao I get. You won't like what you'll find. Tell me summary. Rekla sam. Ne još ready open envelope. He sighed. Your son, Marko, financijski you problems. Velika ones. His arhitektonski studio losing money for past 2 years. Duguje banka oko 80? 0 eura u business loans što ne može repay. Additionally, he I his wife imaju personal debt around 35. 0 eura. Credit cards, car loan, other things. Osjetila sam cold sweep preko my body. 115, 0 eura total? Približno. Možda more ako include kamata what keeps accruing. I on nikada mi nije mentioned this. Nah, actually, opposite. Found email communications GDJ he tells certain Yudi that you're wealthy enough not to notice small withdrawals. Also found discussion is među him I his wife about timing. How long they treba wait nakon što place you elderly home prije they sell your apartment. Svako word like knife. Što još? They've već contacted 3 different elderly homes. One u Samobor, like wife mentioned to you, actually made deposit at 200 euro, refundable if they don't follow through within 3 months. That was 2 weeks ago. Before she even talked to me about it. Duh. Decision already made. They just building up to tell you. Anything else? Your son to code your bio. G talking to real estate agent about potential value your apartment. Agent told him current market buy fetch around 195, 00 euro, maybe more with right buyer. He asked about timeline for sale after owner's death early incapacity. My hands were shaking. Složila sam them u my lap, forcing steady. In envelope, continued Horvat. Emails, text messages, bank statements, everything. All legally obtained through public records, ili purchased data. Nothing što bi biti inadmissible if you needed use in court. Hvala, managed to say. Ima još jedna thing, rekao je, his voice more gentle now. Found also conversation is među your son I his friend Darko. Same jedan you overheard. But later continuation. Your son rekao something. Mislim should know. Tell me. She rekao. Majka je problem što će solve itself eventually. Starije ljudi don't živjeti forever. Samo moramo ensure kada vrijeme comes, we're positioned properly to inherit everything. That's why elderly home makes sense. Removes her a daily picture but keeps her available for when trebamo sign things ili make medical decisions. Silence. Complete, absolute silence you mom head. Not angry thoughts, not sad thoughts. Just silence. Gospođo Marković? Horvat looked concerned. Okay, liste. Entirely okay, rekla sam. My voice sound perfectly normal. Što bilo je strange because inside feeling nothing normal at all. Što ćete učiniti? That, rekla sam, taking envelope and standing up. Nije your briga. You've done your posao. Hvala. Platila sam him remainder što sam dugovala. U cash, kao što sam arranged. Hepočeo say something else. Maybe offer neku vrstu condolence ili savjet, ali I already walking away. Walked home through Zagreb streets seeing ništa. People passed me. Cars honked. Trams zvonil their zvona.
But everything just seemed distant, unreal. My own son Nija just considered me burden. He bioja actively planning my death, waiting for it, positioning himself to benefit from it. I gave him life, nursed him kad bioja beba. Sat beside his bed. When he had pneumonia at age 7, doctors weren't sure he'd survive. Worked 3 poslova to pay for his škola, his books, his dreams. He bioja waiting for me to umrijeti so he could collect. Back kod kuće, went directly to my room. I sat in a bed, opened envelope. Read everything. Emails where he complained about me to prijatelji. Text messages gdzie he I Teresa šalile about my forgetfulness. Bank records pokazujući his desperatnost. Photographs, elderly home brochure. His handwriting noting prices of facilities. Every page was revelation. Every revelation was betrayal. But strangest thing? Didn't cry. Maybe already shed all tears. Maybe there were no tears left for this kind hurt. Instead, felt something else forming. Something cold, I absolutely clear. He wanted me gone. He'd get his wish. Not way he imagined. Ni through convenient death ili obedient acceptance institution. Nay. He'd learn what it truly means to lose mother. Nay, through death, through choice, through her walking away from him intentionally, deliberately, leaving Nishta behind but lesson he'd never forget. Sat Tamawu my room, holding papers što documented my son's betrayal. I felt something I hadn't felt in very dugo time. Ne powerlessness, ne confusion. Ne čak anger, although that by come. Felt. Clarity. Perfect, crystalline clarity about what needed učinit next. I gospodin Kovačić bio je right. Once you znaš truth, ne možeš unknow it. But znanje je power. I just learned exactly koliko power imala. Time to use it. Week after primila sam Horvat's report, called another meeting with gospodin Kovačić. Need make additional changes, rekla sam, sitting through his Juridsa brown envelope in my blue notebook. More changes? He looked surprised. Thoughts mo završili documents. Legal documents da, rekla sam. Ali now trebam your pomoć as practical stvari, real-world implications. Showed mu Horvat's izvješće. Watched his lice, how he read. Watching his professionally neutral no expression gradually shift to something darker. Gospođo Marković, rekao je when finished reading, this je, ovo vrlo serious. Your sin essentially planning financially exploit you. Da. That's why trebam biti more strategic you how structure things. For next 2 sata, discuss details. Modified trust conditions da Marko ne bi get čak symbolic 10, Liro's early jura unless certain uvjeti met. Specifically, that he acknowledge you writing his pokušaj da me place u elderly dom protiv my volju. Made it legal requirement. He'll never sign to, said gospodin Kovačić. Exactly, rekla sam. That's point. Također added provisions za Luciu. Fifsin tanan jura u trust što bi matured kad she turned 25, completely separated od her parents' control. Let least ona benefit from my lifetime štednje. Anything more? Pitao gospodin Kovačić kad smo finished. Da, želim sel vikendicu in Istrija. Vakantna? Da, market je good now. Yes? Very. Coastal svojina vrijednost ima skyrocketed. Then sell. I don't need it. Nije used godinama anyway. Want gotovina available for... Paused, choosing riječi carefully. Za različite purposes. He nodded slowly. Mogu arrange sale. Vjerojatno get around 140. Muria 150. Muarina ura es current tržištem. Perfect. Mogu I ask what planning use money za? Smiled. I first genuine smile utjedne. Freedom. He pressed further. Over next mjesec many stvari happened quickly. Vikendika sold 148 nulon zino jura, slightly više than očekivano. Money went directly to my račun. Legal documents sve finalized, signed, notarized, completely unbreakable. Nju će stupiti na snagu, leaving Marko gotovo ništa unless he admitted wrongdoing,
which znala he nikad bi. Također did something else, something gospodin Kovačić ne znao about. Started looking at stanovi Torrent. Ne u Zagrebu, too close, too obvious. But other gradovi. Split, Rijeka, Pula. Places gdje mogla starti iz početka if needed. Places gdje Marko ne bi think look for me. Wasn't just decision, just option, planning. At home, things continued njihov strange kabuki dance. Marko I Tereza increasingly pushy about elderly domova, bringing more brochure, suggesting tours. Mama, just pogledaj one mjesto, insisted Marko preko dinner jedna večer. Ne committed to bilo što. Samo look. Not ready yet, rekla sam mildly. But kada ćeš biti ready? Tereza's voice tražila edge of frustration. Ne možemo wait forever. Why not? Pitala Sam simply. They exchanged look, that pogledaj koji already znala toliko dobro. Frustracija, impatience, barely concealed resentment. Because, rekao Marko carefully, situacija isn't getting bolja. You're getting starija. Kuća je getting harder maintain. And Vi wanted me gone. Finished for him. Silence. Complete tišina at dinner table. Mama, počeo Marko. Ali held up hand. Ne, rekla Sam. My voice perfectly calm. Ne objašnjavaj. Ne justify. Razumijem perfectly. Mama, not about wanting you gone, Teresa tried. About wanting you safe I... Molim, rekla Sam, standing od table. Ostavi mi bar dignity ne biti lied to my face. Walked od table. Left them sjediti tamo u uncomfortable silence. In my room, pulled out blue notebook again. Looked at all brojke, all dokumentacija, all plans. Još nisam ready. Još ne. But gotovo. Još jedna piece needed fall into mjesto. Several days kasnije, neočekivani vizitor. Doorbell rang middle popodne. Marko I Tereza both at poslu. Otvorila door cautiously. Gospođa Marković? Mlada žena stood tamo. Maybe tried this at 5 years old, dressed professionally. My name Ana Jurić. Radim za gradski ured social services. Mogu I come in? Dat, my SRC sank. Social services? Yes, primila smo. Concern about your dobrobit. Routine check. Let her in jer što else mogla do. Odbiti bi samo make things gore. She sat in dnevna soba, looking around's practiced eye. Taking notes, Molly tablet. How long you lived here? Pitala. 43 godin. And you živite alone? With family? With my sin, I his žena. Temporarily. Lagala Sam but sounded convincing. Kako your zdravlje? Fine. 70 godina old Ali generally dobro. Asked me many questions about my daily rutina, my sposobnost brinuti for myself, my medications, my socijalna mreža. Answered all honestly but carefully. Finally she closed her tablet. Gospođo Marković, netko made report that you may need. Additional podrška. Suggested možda bi. Benefit from. Alternativne living arrangements. Tko made this report? Ne mogu divulge that. Confidential. But knew. Naravno knew. Marko? Ili Tereza? Ili both. Building case. Creating paper trail. Documenting concerns hivatalno. Positioning. Exactly kao Horvat's report warned. Razumem, rekla Sam. And what your assessment? She paused. Honestly. You seem entirely capable, alert, independent, well-maintained dom. Ne seeing any immediate krvine zastave. Will document to you my report. Hvala. Ali, dodala carefully. If stvari change, if you feel you're not coping, ili if family ima legitimate concerns. Our službe are dostupne. Appreciate that. Nakon she left, sat you silence long time. They'd called social services. Actually called government services try build case protiv me. That was. Eskalacija. Significant one. Meant they bili getting desperate. Ili more vjerojatno,
their financijska situacija deteriorating faster than thought. According Horvat's report, Marko's studio bilo je barely surviving. Više postponed loan plaćanja, više postponed vjerovnici. Bank bilo threatening zatvoriti his business if didn't catch up na payments soon. He trebao maj novak, desperately. And I bilo mu standing u način. That večer kad Marko came home, konfrontirala him directly. Social services came danas. His face barely flickered. Oh? Zašto? You znaj zašto. You zvao them. Mama, ne. Ne lži mi more, Marko. My voice bio sharp now. All pretense dropped. Ne više izgovora. Ne više manipulation. You zvao them try build case da not sposoban živjeti samostalno. Teresa came you the room. Čula raised voices. Mama, bio concerned. Rekla tried. That's sve. Just worried about you. Worried o meni? Laughed I short, bitter laugh. No. Worried about vašem novcu. About when možeš sell my stan I solve your problem. They both froze. You know what talking about? Rekla Marko, ali his face gone pale. Ne? Pulled out Horvat's report from my džep, gdje bila keeping it. Maybe this refresh your shechanja. Threw it on stole between us. They looked at it, then each other. What is to? Šapnuo Teresa. Read it. Sve tamo. Vaša dugovi. Vaš razgovori. Vaš planovi. Everything. Marko picked up report sa shaking hands. Started chitati. As he read, his face went ode pale to red to pale again. Where? Kako? How dobila this? Finished his rečeniku. Hired privatnog istražitelja. Legal one. Sve you that report legally obtained I admissible you sudu if treba. You špijunirala me? His voice mix of shock I anger. Yes. Kao you špijunirao me. Kao you planned moj budućnost bez pitati me. Kao you treated me kao problem to solve rather than person to ljubav. Mama, ne razumijete. Počeo Teresa. Ne? My voice risen now. All years of držeći back finally izlazi. Ne razumem da mi vlastiti sin naziva me breme. Ne razumem da you already deposited novac kod elderly dom prije čak spominjanja to meni. Ne razumem da he talked to realnost agent o selling my stan kad I umrem ili become incapacitated. Silence. Heavy, absolutno silence. We were just planning, šapnuo Marko. Just trying to be responsible. Responsible? Stepped closer. Odgovorno bi bilo talk to me. Ask what I desired. Respect my wishes. Not plot behind my leđa kako get rid of me I uzeti mi imovina. Not about money. His voice desperate sada. Then why? Rekla coldly. Why discuss with real estate agent? Why calculate inheritage? Why planned timing? He nije imao odgovor. Thought so, Rekla. Turned natrag walking prema my room. Mama, pričekaj, zvao after me. Molim, možemo talk about this. Stopped at door, turned back. Ne, rekla simply. Ne možemo. Time za talking je prošlo. Now your time za consequences. What znači to? Teresa's glas mali, scared. Nasmiješio, nesretno smile. Something hladnije. You'll vidjet. In my room, sat na bed, I thought o svemu. Konfrontacija bila. Cathartic u način, but također dangerous. Now they znali what znala. Now would be on guard. Možda more desperate. Trebala biti careful. But također trebala završiti what započela. Next morning, dok they both još spavali, vrote pismo. Dugo one. Started. Moj dragi Marko, writing you because riječima izgovorenim nikada do potpunosti carry težinu svega osjeći need say. Told him everything. Oh, how sjedila onog evening kad heard his riječi. O pain od spoznaje vlastiti sin vidio me kao burden. O sve žrtvovanja napravila throughout his djetinstvo I odrasla dob. Također told o pravnoj dokumentaciji, o novoj oporuci, about trust for Lucia. Napravi to ne iz revenge, pisala, ali iz self-preservation. You forced me choose između being your victim ili being my svoj advocate. Izabrao advocates.
endeds. Perhaps someday, if you truly razumete what učinili, ako truly apologize, ne samo riječi, nego genuine razumijevanje, možemo rebuild something. Ali ne prije. For now, moraš živjeti s consequences vaši choices, kao what moram živjeti s consequences svojih. You učili mi always protect što iz moj. Samo now, realize what je moje nije samo stvari. Je moje dostojanstvo, moja autonomija, mi vlastiti život. Tvoja majka, Katarina. Sealed pismo u bijelu kovertu. Left it na stol u dnevnoj sobi. Then, while oni još slept, zapakovala mali torba s necessities. Ni many things, few odjeće, important dokumenti, lijekovi, fotografija of Ivan, left house quietly, called taxi, gave adresu gospodin Kovačić's office. Bio early, samo 7 am, ali bio already there, always early. Gospođo Marković, rekla surprised, not imali appointment. Znam, ali need your help. Danas. He looked at my torba, my face, I razumejte. Come in. Reci mi what need. Sjedili u his office, early jutro sunset coming through window, and explained. Želim leave, at least temporarily. Need negdje sigurno gdje mogu biti dok stvari settle. Running nije necessarily best strateško. Počeo. Not running, ispravila. Strategically repositioning. They now discovered their plans. Will possibly bite more desperate, more manipulative. Need separation dok legal stvari fully solidify. He razmišljao. Imati mjesto go? Ne yet. That's why Sam here. Over next sat, gospodin Kovačić pomoć mi arrange temporary smještaj. New vlasnik small pension u Opatiji. Respectable mjesta catering starije gosti. Private soba, obroci included, discreet staff. Called them, arranged everything. Would be ready to me that afternoon. Koliko long planirate stay? Pitao. Niznam. Month? Diva? Until feel sigurno return. And your sin? Will tell him where are? Ne. Ni directly. Can reach me through your office if pravno urgent. Otherwise. Shrugged. He looked at me as something bih moglo biti respect. You've thought to through. Imao lot vreme think, rekla. 70 godina worth. Arranged everything. Taxi za Opatiju, transfer funds, forward moju poštu his office. Jedna stvar more, rekla before leaving. If Marko kontaktira you looking for me, tell him truth. That želim sam left. That sam sigurna I dobra. Ne daj details. Understood. Left his office feeling. Ne exactly happy. But something close purpose. Called Luciu na her mobitel before leaving Zagreb. Bako. She sounded surprised. Everything okay? Entirely okay, draga. Just želim say. Volim te. I whatever happens, remember voljela you. Bako, zvuči weird. Što going on? Ništa worry about. Just budite dobro. Study hard. I remember ti always Im's choices. Ni let anyone tell you otherwise. Okay. Josh confused but accepted. Moram go now. Doviđenja, Lucia. Bok, Bako. Sat u taksi as it left Zagreb, watching grad gdje provela gotovo cijeli život recede through back prozor. Ni looked back. Sometimes, leaving je only način save yourself. I sometimes. Najbolji način teach lekciju je let people feel vaše absence. Marko želio me gon? Dobio his desire. Just ne način očekivano. Opatija bio beautiful u early winter. Tiha, mirna, s'more lapping at shore, I old buildings pamteći when bio elegant resort za Austro-Hungarian gentry. Pension bio exactly what trebala. Small, udobno, discreetno. My room looked at more, jednostavno furnished ali clean I peaceful. Prvi night, ležala u strange bed, slušajući unfamiliar zvukovi. Pitala if napravila mistake, but then sjetila Markovih riječi. His planove, his betrayal, ne, nije mistake,
bio survival. Sljedeći dan, walked along lungomare, dugi seaside promenada. Few ljudi around, mostly locals ili elderly guests kao myself, felt invisible. A u strange way, bio-liberating. Nitko hire znao me, nitko had expectations ili zahtjevi. Nitko me treated kao burden ili problem. Bio just. Katarina. Sama. Back u panšon. Vlasnica, stara gospođa ime Marta, arranged ručak za me u small dining room. Been here long? Pitala pleasantly. Samo yesterday. Staying koliko long? Ne je sigurna. She nodded, ne propitvala. That sort place. Ljudi came, stayed koliko trebali, left. No questions asked. Over next several days, established rutina. Jutro šetak along more. Ručak u pension. Afternoon reading in my room ili coffee nearby kavić. Večer sitting on balcony watching sunset over vodu. Simple. Tiho. Peaceful. Gospodin Kovačić zvao several put, reporting Marko's reakcija. He's frantic, rekao. Called my office dozen puta, claimed you're missing, wanted pause of police. Što told him? That you're not missing. You left voluntarily, are sigurna, and will contact when ready. Kako reagovao? Not dobro. First denial, then anger, then panic, mislim. Keeps demanding znaj gdje ste. Neka panics, rekla coldly. Perhaps first put felt true fear about losing nešto important. Također, dodao gospodin Kovačić. Primio sam nekoliko legal letters. Apparently contacted odvjetnika himself. Pokušaj challenge your nova oporuka. Won't uspjeti. Documents previše solid. Ali he's trying. Expected that. Još jedna stvar. Your granddaughter Lucia također zvao. Asked kako kontaktirati you. Seemed genuinely zabrinuta. Ne manipulative. That paused me. Lucia. Innocent u sve ovo. Give her ovaj brojka, rekla. Ali samo her. Nitko else. Hoću. Lucia zvala same evening. Bako? Her voice relieved i upset. Where are you? Mama i tata su ljudi looking for you. Sigurna sam, draga, rekla gently. Somewhere near. Ali why left? Što happened? Paused, choosing riječi carefully. Lucia zaslužila neku verziju istine, ali ne complete težinu svega. Sometimes, rekla, people need distance razumjeti things. Your tata i ja had disagreements. Serious ones. Need vrijeme. Apart figure out what dalje. But running away niđe. Ni running. Walking away is dignity. Razlika. Will come na trag? Ne znam yet, Lucia. Honestly, ne znam. Heard plakanđe na other end. Miss you, Bako. Miss ti također. Ali ovaj je necessary. Promise. Can I dolazak visit? That pitanje surprised me. Want to? Naravno, you're my Bako. Volim you. Felt tears svoj. Prvi put since sve started. Then yes. Ako parents allow, možeš dolazak. They won't. They su ljuti at you. Znam, but you're 16, gotovo odrasla. Own choices. Will poslati you adresu. Ali samo you, razumjeti? Ne your parents. Understood. After završila call, sat long time gledajući more kroz window. Perhaps ne sve lost. Perhaps least one odnos could salvaged. Week later, Lucia came. Took autobus from Zagreb. Petosatno putovanje, ali napravila nonetheless. Met her pri autobusna stanica. She ran me, hugged tight. Bako, so worried. Vidim sam dobro, rekla holding her. Took her for walk along lungomare, našla tihi kafe sit. Tell truth, rekla Lucia once settled. Što really happened? Why left? Looked at her, 16 years old, na kus podraslog života. Zaslužila znaj truth, at least part it. Your tata i Teresa were planning send me away, rekla. Elderly dom. Nisu pitali if desired, just decided. Her eyes widened. Seriously? Da. I went confrontirala them, discovered. Other things. Financial stvari. Plans concerning my property. Wasn't pretty.
Mama i tata are you financial trouble, yes, rekla tiho. Slušam them argue o novcu. Ne znala tu involved you also. Ne your fault, rekla quickly. Nanovo je your fault. But what ćeš do? Stay here forever? Ne znam. Razmišljam o opcijama. Option ne uključuju coming home. Home. Interesting word. Billy je still home if ljudi tamo treating you kao burden? Možda, rekla. Pod pravim uvjetima. Ali not now. Spent ostatak dan zajedno. Showed her my pension. Walked along more. Jelly evening obrok you lovely restaurant overlooking vodu. Zapravo izgledaš. Happy, rekla Lucia at one point. Happier than vidio te you long time. Bilo je true, realizirala. Despite everything, betrayal, pain, dislokacija, osjetila am lighter somehow. Freed nečeg ne even entirely razumjela sam still carrying. Perhaps sometimes, rekla, leaving toxic situation is own verse to happiness. When time came, Luciđu returned Zagreb, walked her back autobus stanica. Visit again? Pitala. If mogu, promise. I bako. Whatever happens između you i my parents. Ne affect kako osjećam about you. Ti volim. Volim također, draga. Ne forget that. Watched her autobus odlazak, then walked back prema pension through early evening. Opatija bio beginning light up its Christmas svjetla, još weeks prije Božića, ali coastal grad već preparing. Christmas. BB first nesam spent with family u. Koliko long? Can't even remember. But strangely, thought ne fill me sa sadness. Maybe hint melancholy, ali also. Relief? Ne have pretend. Ne have maintain facade. Ne have swallow resentment with praznični ručak. Sometimes najbolji poklon možete dati yourself je permission be elsewhere. Gospodin Kovačić zvao several more puta over sljedeći weeks sa updates. Markova financial situation worsening. Studio officially zatvorena. Bank foreclosed na neki od his properties. He's desperate, rekao gospodin Kovačić. I mislim, might actually be početak razumijevanja severity what did. Tu malo, tu kasno, rekla. Možda, ali također. Primio sam pismo from him. Za you. Shall forward it? Hesitala. Što je kaže? Nisam otvorio. Addressed you. Ali envelope looks. Tear-stained možda. Handwritten. Forward decided. Ne prometirati ću čitati, ali forward it. Pismo stiglo 3 days kasnije. Sat s njim u my room long time before otvarajući. Finally, with trembling prsti, tore open envelope. Markovi rukopis, messy i urgent. Mama, ne znam gdje početi. Ne znam čak if ćeš pročitati ovaj. Napravio sam terrible mistakes. Ne znajući justify them. Cannot čak potpuno explain them beyond fear i panika i feeling overwhelmed. When tata umro, osjećao sam responsibility za everything. Family, business, making him ponosim. I somewhere along way, that responsibility postao. Crushing. Started gledati ju ne as my mama who loved me, ali as a noth.